Iz pepela Prvoga svjetskog rata, Adolf Hitler je namjeravao uzdići novi svjetski poredak. Predvođen takozvanom rasom arijevskih nadljudi, šireći vladavinu straha kakvu svijet još nije vidio. Mnogi vjeruju da su nacisti prizivali neobične duhove i slijedili okultne tradicije koje su tiho postojale u Europi tisućama godina. Sada postoje dokazi da su se njihova vjerovanja zasnivala na izopačenoj staroj poganskoj tradiciji, mješavini mitskih bitaka između svjetla i tame i zastrašujućem putovanju u svijet kojim vladaju mistici, luđaci i ubojice. Hitler, okultno podrijetlo. Tibetske Himalaje. Nacisti su 1930. počeli pretraživati vrh svijeta u potrazi za tragovima pradavnoga visokoga svećenstva za koje su vjerovali da su im krvni preci. Nacističko vjerovanje u te pretke bio je temelj nove njemačke religije. Religije čiji je vrhovni svećenik bio Adolf Hitler. Nadahnuće za Hitlerov zli križarski rat bilo je vjerovanje da je čista arijevska krv zagađena takozvanim nižim rasama, a da bi očišćena od nečistoća nova rasa arijevskih nadljudi zavladala svijetom. To je bilo nacističko tumačenje pradavnih mitova i okultne tradicije stare tisuće godina. Kako bi dokazali nadmoć, nacisti su proučavali sve mitove i religije i zapravo posuđivali sva vjerovanja koja su mogli prilagoditi arijevskoj borbi. Kako bi zasnovao novu religiju, Hitler je morao ukloniti suparničke religije. Kako bi imao posvemašnju kontrolu, nije koristio samo snagu mitova, nego i kršćanski obred. Njegov najbliži krug ljudi, snažno vezanih za okultno, pomoći će mu da ostvari taj cilj. Među njima je bio zamjenik Führera Rudolf Hess, čija pisma otkrivaju bavljenje astrologijom i predviđanjem pomoću zvijezda. Nacistički povjerenik za filozofiju i obrazovanje Alfred Rosenberg napisao je knjigu u kojoj se izlaže doktrina nacističke religije. Josef Goebbels, Hitlerov ministar propagande, čiji dnevnik pokazuje uporabu astroloških predviđanja pri planiranju rata protiv saveznika. I Heinrich Himmler, ravnatelj SS-a i nacističkih logora smrti, čije osobne bilješke otkrivaju da je bio glavni okultist Trećega Rajha i napokon arhitekt nove nacističke religije. Temelj te nove religije bila je stara okultna legenda koja govori o kontinentu na sjeveru Atlantika. Ondje je živjela rasa nadljudi koji su od uzvišenosti došli do zla i izopačenosti. Velika poplava zbrisala je te ljude s lica zemlje. No prije nego što su svi uništeni, neki su svećenici pobjegli brodom i pronašli put do Indije i visokih vrhova Tibeta. Ti izbjegli svećenici, za koje su mistici vjerovali da pripadaju izvornoj rasi arijevskih nadljudi, navodno su bili preci svih indijskih i europskih naroda. Stara postojbina zvala se Atlantida.
Neki su u njemačkim mistici tvrdili da je mit o Atlantidi zasnovan na činjenicama i tako su dokazivali da su Arijevci izabran narod, koji potječe od nadljudi s Atlantide, a izgubio je svoje moći pareći se s običnim smrtnicima. U tim je pričama bilo sjeme nacističke doktrine. Ravnatelj SS-a, Heinrich Himmler, ekstremni nacionalist, uzeo si je u zadatak dokazati da su germanski narodi potomci vrhovne rase s Atlantide. Nacionalisti, pogotovo oni koji su vjerovali u nadmoć arijevske rase, uvijek su se bavili razmišljanjima o potopljenome otoku, skrivenome svijetu, nekoj vrsti utopije. Himmler je možda mislio da je to Tibet i da je njegova vrhovna rasa, atlantska vrhovna rasa, kako ju je volio zvati, bila na planinama Tibeta i da su potomci još uvijek živi. Himmler je vjerovao u okultnu legendu Atlantide. Mitski nadljudi s Atlantide vremenom su doputovali iz Tibeta u sjevernu Europu, a njihovi su potomci današnje nordijske ili arijevske rase. Njemačka vlada je financirala ekspedicije koje su pod Himmlerovim vodstvom išle u Tibet u potrazi za tragovima njihovih predaka. Kako bi zabilježili postupak, nacistički znanstvenici snimili su ovaj film. 1946. godine u posljeratnom ispitivanju od strane američke vojske, znanstvenik SS-a koji je vodio jednu od ekspedicija na Tibet, opisao je svoj prvi susret s Himmlerom. Rekao je: Himmler je spomenuo svoje vjerovanje da nordijska rasa nije evoluirala, nego se spustila ravno s neba i naselila na Atlantidu. Te su davni doseljenici s Atlantide stvorili veliku civilizaciju u središnjoj Aziji. Iako je bio vrlo racionalan i proračunat u stvaranju moći, bio je i romantični idealist i vjerovao je u te mitove. Inače ne bi potrošio toliko novca, vremena i energije na slanje ekspedicija u Tibet. U Tibetu su stanovnici čitavih sela bili podvrgnuti sistematskim pregledima nacističkih istraživača koji su tražili ono što je stranka zvala arijevskim fizičkim osobinama: uska čela, dugački udovi i kutni oblici lica. To se pojačalo kako se rat približavao, jer su sad mogli izvoditi relativno nevine pokuse na živim primjercima. Govorim, na primjer, o mjerenju ljudskih lubanja. Bitka za dokazivanjem superiornosti arijevske rase ubrzo je postala zločinačka. Nacisti su počeli ubijati ljude i vršiti pokuse na njihovim tijelima. Vjerovali su da, kad dokažu da su im preci bogovi, neće biti teško obnoviti rasu arijevskih polubogova selektivnim razmnožavanjem. Htjeli su nekako upravljati ljudskom evolucijom u nekoj vrsti stakleničkog okruženja, tako da biraju roditelje, a onda pare njihovo potomstvo sve dok jednoga dana ne uspiju dobiti nadčovjeka, kojega su predviđale njihove okultne teorije.
Hitler je rekao, čovjek čini velike korake svakih 700 godina, a konačni cilj je dolazak Božjih sinova. Sve će kreativne snage biti sadržane u novoj vrsti. Biće beskonačno nadmoćna suvremenom čovjeku. Bilo je samo nužno da se Arijci pročiste kako bi povratili magične moći i tako obnovili svoj izvorni identitet ljudi bogova. Skupina za razmnožavanje bio je Himmlerov SS. Novačio je samo najjače ljude u najboljoj kondiciji, za koje je procijenio da su najljepši mladići. Visoki, plavokosi, plavih očiju. Ti budući ratnici morali su biti visoko obrazovani, samo iz obitelji čistoga arijevskoga podrijetla. SS-ovci su bili uglavnom prilično visoki, izrađeni muškarci ratnici. To je Himmler odredio propisavši da svi moraju biti visoki 175 cm. Himmler je bio visok 175 cm. Osim visine, morali su imati čistu krv. Časnici su morali dokazati čisto njemačko podrijetlo bez strane krvi od 1750. godine. Himmlerovi SS-ovci, kojih je u jednom trenutku bilo 3 milijuna, bili su poticani da imaju koliko god mogu djece, bez obzira na bračno stanje. Rekao je da SS ima svetu dužnost prema naciji i Führeru da začinje zdravu arijevsku djecu. Jedna od Himmlerovih ideja bila je poligamija. Jedini način za ubrzano stvaranje vrhovne rase bio je ustanoviti praksu kojom SS-ovci mogu imati više od jedne žene. ...1935. godine Himmler je započeo projekt SS Lebensborn, odnosno izvor života. Lebensborn je imao osigurati rođenje, smještaj i odgoj što većega broja čiste arijevske djece. Himmlerov projekt zabilježen je pravim fotografijama Lebensborn djece. SS Lebensborn je stvarao uvjete u kojima su mlade djevojke mogli opsluživati pastusi SS-a. Rekao je da se mlade njemačke arijevske djevojke koje nisu uspjele pronaći partnera ili muža ne moraju odreći užitka majčinstva. Po doktrini Lebensborna, izvanbračno dijete nije sramota ako je majka genetski podobna. Vjerovalo se da žene imaju jednu jedinu svrhu, rađati djecu za koju je nacistička stranka vjerovala da će postati bogovi. Procjenjuje se da je 11.000 Lebensborn djece rođeno između 1935. i 1945. Većina te djece nikada nije upoznala roditelje. Tjednik SS-a je pisao: jedino ako broj koljevki stalno premašuje broj ljesova, možemo se veseliti i nazdravljati boljoj budućnosti. Lebensborn djeca od rođenja su bila vlasništvo države. Neka su odgajana u Lebensborn domovima, a neke su posvojile i odgojile SS obitelji. Tijekom rata, djeca arijevskoga izgleda otimana su pokorenim nacijama i slana u Lebensborn domove u Njemačkoj. Nacistički zapisi govore da je oteto 200.000 poljske djece i smješteno u Lebensborn domove,
gdje su bili izloženi smišljenom u odgoju u svakome pogledu nacističke kulture i mitologije. Davno prije Hitlerova dolaska na vlast, takva su vjerovanja cvjetala u već rasističkoj sredini. Mnoge organizacije u Njemačkoj i Austriji na pragu su stoljeća spajale rasističku ideologiju i okultnu praksu. No njihove su ideje postale popularne tek krajem Prvoga svjetskog rata. Nekoć moćno njemačko carstvo razoružano je ovisilo o milosti pobjedničkih nacija nakon Prvog svjetskog rata. Ulicama nekoć bogatih gradova kretali su se ratni invalidi, poput duhova iz nekog drugog života. Tko je odrastao 20. godina u Berlinu, ako se ičega sjeća, sjeća se gradskoga krajolika s bogaljima iz Prvog svjetskog rata, koji naravno nisu primali mirovinu, nisu imali ništa, nego su prosili na ulici bez nogu i ruku. Sjeća se velikoga jada onoga što bi se moglo nazvati urbanim krajolikom. Milijuni nezaposlenih, nezaustavljiva inflacija, recesija, glad i siromaštvo posvuda. Vidio sam mnoge demonstracije prije Hitlerova dolaska na vlast. Pravih demonstracija koje su se izrodile iz siromaštva naroda, opće nezaposlenosti i posljedičnoga siromaštva. Vikali su, dajte nam kruha, dajte nam posla. Narod je tražio žrtveno janje. Strah i nepovjerenje prema strancima povećali su se. Obje strane političkog spektra borile su se za odanost njemačkog naroda. Nakon što se zapaženo borio u Prvom svjetskom ratu, Hitler je poslan u Minhen, gdje se trebao ubaciti u ljevičarske organizacije kao agent vojske. Jedan mu je zadatak promijenio život. Ubacio se u organizaciju koja je bila mali politički klub zvan Njemačka radnička stranka. Iako je ime upućivalo na komuniste, stranka je zapravo bila ekstremno desničarska. Hitleru se svidio njihov govor pa im se pridružio i s vremenom postao vođom organizacije. Na ranome skupu na kojemu je govorio Hitler, našao se razočarani ratni veteran Rudolf Hess. Vratio se gotovo trčeći i skačući i rekao, hej, vidio sam jednog čovjeka večeras. Vratit će Njemačkoj ugled koji je imala prije rata i jedini je koji to može. Hess je bio uvjeren da je taj dinamični govornik dugo očekivani mesija, kojega su proricali njemački okultni krugovi. Uz rasističkoga filozofa Alfreda Rosenberga, Hess je podržavao jednu od istaknutijih skupina, društvo Thule, koje je aktivno tražilo njemačkoga mesiju i posvetilo se oživljavanju takozvane arijevske vrhovne rase. Članovi su se bavili astrologijom, štovanjem sunca i drugim okultnim znanostima, uvjereni da će im to pomoći u ostvarenju njihovoga cilja. Njihov znak je bio bodež na zavijenoj svastici. Među članovima bili su neki od najbogatijih i najmoćnijih građana Minhena, pa je društvo financiralo Hitlerovu njemačku radničku stranku. 1920. godine Hitlerova je stranka službeno promijenila ime u Njemačku nacionalnu socijalističku radničku stranku, NSDAP, ili kako su je uskoro prozvali, Nazi stranku. S
Hitlerom na mjestu vođe, stranka je brzo rasla, masovno privlačeći ljude ludilom ozračja straha i vatrenim govorima. On je bio jak, karizmatičan vođa, za kojim su čeznuli od kraja rata. Poput mnogih tadašnjih Njemaca i Austrijanaca, Hitler je živio u okolini koja je već bila neprijateljska prema Židovima. Lako je do takvih ideja mogao doći u popularnim izdanjima poput Ostare, otvoreno rasističkoga okultnog časopisa koji je pisao pobunjeni, a na kraju i razriješeni fratar i mistik Lanz von Liebenfels. Časopis Ostara je dobar primjer odakle je Hitler mogao pokupiti rasizam i antisemitizam. Čak je posjetio Lanzovo uredništvo kako bi nabavio stare brojeve. Tada vrlo popularan, časopis je propovijedao da se nordijska ili arijevska rasa s pravom može bojati tamnijih ljudi, a među njima su najopasniji Židovi. Ostara je tvrdila da Židovi sprječavaju Arijevce da zauzmu mjesto svjetskih vladara koje im pripada, što je vječna bitka koja traje još iz biblijskih vremena. Naslovi su govorili: jeste li plavi? Onda ste u opasnosti. Zato čitajte Ostaru, časopis plavokosih i pokreta za muška prava. Časopis je oblikovao ono što se pretvorilo u nacistički pogled na svijet, rasnu selekciju, Lebensborn, pa čak i nacističke logore smrti. S takvim ukorijenjenim idejama Hitlerove su rasne teorije u stvaranju bile spremne za novi utjecaj, ovoga puta od strane pristaša društva Tule, Alfreda Rosenberga, rasističkog filozofa i okultista koji će s vremenom postati Führerov glas na duhovnome polju. U svojoj knjizi Mit 20. stoljeća Rosenberg je izmijenio njemačku povijest i postavio temelje za novo nacističko vjerovanje, religiju krvi. Krv mu je bila posebno važna u religijskom smislu kao odlučujući čimbenik. Drugim riječima, crkva je trebala biti crkva krvi, a ne crkva vjere ili crkva vjerovanja. Krv povezana s nordijskim rasama. Za Rosenberga su krv, brojnost rase i identitet rase postale glavnim odrednicama nove ideologije. Rosenberg je propovijedao da krv naroda nosi dušu rase. Ako pogledate ezoterične tradicije Zapada, vidjet ćete da se krv oduvijek smatra vrlo bitnim oruđem duha. Ona je sveta tvar koja sadrži više od fizičkog života svake osobe. Ona sadrži i duhovni život. Nordijski mit zamijenio je kršćansku Bibliju kao temelj nove nacističke religije. U povorci koju je osmislio Rosenberg, te je snimljena, nacisti su slavili svoju novostvorenu verziju arijevske kulture i povijesti. Rosenberg je napisao: danas se rađa novi mit. Mit krvi. Vjerovanje da se božanski bitak brani krvlju. Hitler je razvio Rosenbergovu ideju kad je napisao: stara će se vjerovanja ponovno cijeniti. Cijelo tajno znanje o prirodi, božanskome, demonskome. Spraćemo kršćanski premaz i osloboditi religiju svojstvenu našoj rasi. Kao simbol nove religije, Hitler je izabrao svastiku.
Svastika se može pronaći diljem svijeta u mnogim kulturama koje su postojale kroz povijest. Od najranijih je vremena sretni simbol u Kini, a i danas je religijski simbol u hinduizmu i budizmu. Vitezovi su je nosili na štitovima kao zaštitu, a imala je asocijacije koje otvoreno nisu bile kršćanske. Predstavljala je Thorov bat. Naravno, Thor je bio bog munje i moći i tako dalje. Bio je mačo patrijarhalni bog. Vikinzima je svastika bila znak arktičkog sunca, koje se štovalo u svim poganskim vjerovanjima kao nosilac života i sreće. Za Hitlera je svastika imala drugo značenje. Napisao je: u svastici vidimo misionarsku borbu za pobjedu Arijevaca. U operama Richarda Wagnera Hitler je bezbroj puta gledao uprizorenje pobjede. Vitezovi na zadatku, epske sage o teutonskim tradicijama i nordijski mitološki sukobi snaga tame i svjetla bili su snažno prisutni u njemačkoj kulturi. Wagner je tim pričama dao najtriumfalniji glas. Adolfu Hitleru je bilo tek 12 godina kad je prvi put vidio Wagnerovu operu. Kad je odrastao, opsesivno je obožavao toga skladatelja. Richard Wagner je bio osoba kojoj se Adolf Hitler daleko najviše divio tijekom svojega života i karijere. Wagnerova genijalna dramatika postala je nadahnuće grandioznim povorkama koje je Hitler kasnije prirađivao, a na kojima se često izvodila Wagnerova glazba. Ta glazba je doslovno imala učinak droge. Uklonila je intelektualni kritički um. Wagnerova opera Parsifal, koja veliča moć čiste krvi, bila je nadahnuće Hitleru. To je epska priča o potrazi za svetim gralom. Prema legendi, gral je mistična posuda sa svetom krvlju, koja će dati neograničene moći onome tko je popije. Vjerovalo se da gral može pronaći samo najčišći vitez. U Parsifalu Wagner je ugradio vlastitu ideologiju u priču. Parsifal s jedne strane, koja je vrlo bitna, propovjeda suosjećanje, ali samo suosjećanje za Arica, za izabranika. Parsifal je bio središnji simbol Hitlerove mašte. Često je govorio o ponovnom osnivanju religije Parsifala. Ta ideja kršćanskog viteza Grala koji traži čistu krv bila je glavna i za Wagnerovo i za Hitlerovo poimanje učinka nacizma na nadnaravnome polju. U 1938. Hitler je naručio ovaj portret sebe kao viteza. Hitlerova borba za vlast počela je 9. studenoga 1923. pokušajem svrgavanja bavarske vlade. Vodeći privatnu vojsku takozvanih jahača Oluje, iznenada je napao pivnicu gdje su se sastajali članovi vlade.
S Hessom i Rosenbergom uz sebe, Hitler je drsko proglasio stvaranje nove vlade, a onda je na ulice poveo 3000 jahača Oluje da stupaju Minhenom. Dočekala ih je policija. Došlo je do pucnjave i ubijeno je 16 Hitlerovih ljudi. Prevrat nije uspio. Ali tijekom 10 godina prije Hitlerova dolaska na vlast, 16-orica su postali mučenicima. Tada su bili nosili zastavu sa svastikama koja je pala i zamrljala se krvlju mrtvih. Nastao je obred u kojemu je svaka nova nacistička zastava dobivala vjerodostojnost tek kad ju je Hitler dodirnuo svojom zastavom. Nacistička krv dobila je svetu simboličku moć, obrednu posvećenu obredom zvanom obred krvave zastave. Svojevrsna magična moć krvi mrtvih nacista prenosila se na daljnje nacističke zastave i tako posvećivala. Krvava zastava bila je raspelo Hitlerove religije. Počela je simbolizirati novu vladavinu. 1933. Hitler je uspio postati Führer, vođa. To je naslov koji je počeo odjekivati vjerske konotacije izabranoga. Čak Mesije. Došlo je doba Adolfa Hitlera. Stranka je Hitler. Hitler je Njemačka i Njemačka je Hitler. Kako je Hitler uzdignut do ranga vođe, religija krvi je postala neprikosnovena religija nacističke stranke, te imala svete dane i mučenike. Ministar propagande Goebbels priredio je obredu u kojemu se odala čast 16-orici nacističkih junaka kao mučenicima Rajha, koji su umrli, uskrsnuli i zaživjeli vječnim životom. Goebbels se pobrinuo da svi Njemci sudjeluju u ceremoniji prenoseći je zvučnicima koje je postavio po ulicama diljem zemlje. Dio poruke je glasio: Noć mrtvih, marš mrtvaca. U ponoć, mistična ceremonijalna predstava rođenje Rajha. Bore se, umiru i pobjeđuju. Tako je stvoren Treći Rajh. Prema Hitleru, njihova je krv sveta voda Trećega Rajha. Vjerojatno je većina pokreta imala svoje mučenike. A oni koji su umrli 1923. i oni su smatrani mučenicima i bili su primjer čvrstoće u obrani onoga u što vjeruješ. Tako da je postojao religijski predznak. Prvi mučenici Rajha dobili su ime 16 besmrtnih. U Minhenu je obred počeo pogrebnom povorkom samim ulicama gdje su mučenici poginuli. Na čelu povorke bila je krvava zastava. Putem su visjele ogromne crvene zastave s germanskim runama, obrednim simbolima žrtvovanja iz poganske tradicije.
So in a way we can see this. Na neki je način to bio prijenos uskrsne povorke iz Jeruzalema do crkve Svete grobnice postajama križa. Up to the Church of the Holy Sepulchre through the stations of the cross. So there is očito je preslikavanje kršćanskog obreda. Of Christian ritual. Tijela 16-orice junaka sahranjena su u zgradi zvanoj Feldenhalle, hram časti. To je postalo nacističko svetište. Tijekom te godišnje ceremonije imena 16-orice su prozivana, a neznani glasovi odgovarali su na pozive, kao da mrtvi duhom koračaju sa živima. Kad mi je bilo 16-17 godina, otac me odveo u Minhen i otišao sam u Feldenhalle, gdje su bili poredani ljesovi i vojnici koji su stajali s puškama i čeličnim kacigama. I sve je bilo prilično jezivo. Često su bila prozivana njihova imena, pa bi se čulo Friedrich Müller, a onda bi glas rekao ovdje. Pa sljedeće ime Hermann Stammer. To je bio religijski obred. Kad su ustanovljeni obredi nove religije, Hitler je prešao na sljedeći korak plana. Napisao je: snaga bez duhovnog temelja osuđena je na propast. Nacionalizam određuje sve. Vaš cjelokupni način života, vaše misli, sve. U središtu svega je, da tako kažem, vaša spremnost da se žrtvujete za očevinu. Indoktrinacija nacističkim vjerovanjem, po kojemu je Hitler Bog, počinjala je rano i nastavljala se u odrasloj dobi. Adolf Hitler je naš spasitelj, naš junak. On je najplemenitije biće na cijelome svijetu. Živimo za Hitlera. Umiremo za Hitlera. Hitler je naš gospodin. U 1933. stranka je preuzela sve njemačke organizacije mladeži. Za djevojke je bilo obvezno članstvo u Ligi njemačkih djevojaka. Ondje su se učile samo požrtvovnosti, udaji u mladosti i tome da njihova tijela pripadaju naciji. Dječaci bi s 10 godina postajali članovi organizacije mladih Njemaca. Sa 14 pridružili bi se Hitlerovoj mladeži, a sa 18 nacističkoj stranci. Na svakomu su koraku učili nacističko vjerovanje u svete krvne obrede, rasnu nadmoć i potpunu odanost Hitleru, čak i do smrti. Bio sam u Hitlerovoj mladeži do 18. godine. Učili su nas, i ja sam u to tada vjerovao, da je divno boriti se za svoju zemlju
i ako je potrebno, mrijeti za svoju zemlju. Ovaj film pokazuje kako su nacisti učvršćivali tu ideju. Ratni junak posjećuje kamp Hitlerove mladeži. Bilo je lijepo slušati da pripadate najmoćnijoj rasi i najmoćnijoj naciji na zemlji. Mislio sam da sam, zato što sam Nijemac, zato što njemačka krv teče mojim venama, nadmoćan nad svim drugim. Hitler je rekao, želim opet u očima mladeži vidjeti sjaj očiju krvoločne zvijeri. Hitlerova je mladež pjevala pjesmu smrti. We are rising up. Dižemo se u susret oluji bitke. Polažemo pravo na junačku smrt. Drugim riječima, 17-godišnjaci su bili indoktrinirani idejom da ima pravo, da mora imati pravo da da život za vođu i očevinu. Ti nisi ništa, tvoja nacija, tvoja rasa je sve. U 18. godini su kadeti davali predanje Führeru, polažući svetu zakletvu. Ich schwöre, prisežem. Svi smo to morali ponoviti i držati ruke i prste u zraku. Da ćemo služiti vođi, narodu i očevini. Da ćemo služiti vođi, narodu i očevini. Kao posvevašnje vibriranje, do zadnje kapi naše krvi. Do zadnje kapi naše krvi. U srcu indoktrinacije svakoga Njemca bio je Hitlerov životopis, Mein Kampf, moja borba. U njemu je ocrtao filozofiju plana za tisućljetnu nacističku vladavinu. Mein Kampf je postao nacistička Biblija. Mislio sam da je to najbitnija knjiga ikada napisana. Biblija nije bila ništa u usporedbi s njom. Još uvijek je mogu citirati, a pročitao sam je prije više od 60 godina. Zajedno s Mein Kampfom, principi religije krvi počeli su stvarati osnovu nacističke politike. Doneseni su zakoni o prisilnoj sterilizaciji. Čak su među Arijcima tragali za nasljednim bolestima. Bolesti od tuberkuloze i epilepsije do alkoholizma i depresije bili su razlog za automatsku sterilizaciju. Preko 400.000 Njemaca doživjelo je tu sudbinu. Hitler je to racionalizirao. Spriječavanje defektnih ljudi da stvaraju jednako defektno potomstvo nužno je i u skladu sa zdravim razumom, te ako se sustavno provede, predstavlja najhumaniji čin čovječanstva. Djeca sa zdravstvenim problemima praćena su od rođenja. Ako bi se problemi nastavili, nacistički liječnici tajno su im davali smrtonosne injekcije, a roditeljima su govorili da su umrla prirodnom smrću. Eutanazijski program ustanovljen je za sve osobe s mentalnim i fizičkim oštećenjima. Propagandni filmovi tvrdili su da su to milostivi čini koji oslobađaju zarobljene duše iz izmučenih tijela. Do 1935. godine Hitler je donio krvne zakone, po kojima je bio zločin ako se osoba čiste njemačke krvi vjenčala ili samo spavala sa židovskom osobom. A njemačkim su židovima oduzeta građanska prava. Najgore je tek uslijedilo.
Pročišćavanje arijevske krvi bila je tek polovica Hitlerova demonskoga plana. Kako bi napokon oslobodili put zadnjemu koraku ljudske evolucije i osigurali dolazak arijevskog tisućljeća, nacisti su osjećali da moraju ukloniti još jednu prepreku. Samo postojanje nearijevaca. Počeli su sterilizirajući ih, a onda su otkrili da je to presporo. Na kraju su ih ubijali u plinskim komorama, što je bilo brzo, učinkovito i jeftino. Hitler je napisao: "Morali smo donijeti najteže i najbešćutnije odluke. Barbarske mjere za nesretnike koje su zadesile, a blagoslov za njihovu ljudsku braću i budućnost. Prolazna bol ovoga stoljeća može i hoće spriječiti tisućljeća patnje." Ideja žrtvovanja nekolicine radi dobrobiti većine zahvatila je i sam Hitlerov SA, jahače Oluje. SA, jedan od prvih Hitlerovih saveznika, s vremenom se pretvorio u prepreku koju se nije libio ukloniti. Bez SA vjerojatno ne bi došao na vlast, jer su se ljudi bojali SA. U njemu su bili huškači i ulični grubijani. Slamali su prosvjede i štitili vlastite velike skupove. Srednji sloj i vojska počeli su se bojati SA. Za vojsku je SS bila prihvatljivija organizacija jer su, poput njih, SS-ovci bili iz višega sloja Njemaca. SS se sastojao uglavnom od profesionalaca, liječnika, odvjetnika itd. Oni su išli u SS, a u SA išao je samo radnički sloj. I nisu se međusobno voljeli. Vojska je ponudila nagodbu Führeru. Daće mu punu podršku ako ukloni SA. Hitler je prihvatio i s Himmlerom u jednoj noći oslobodio stranku jahača Oluje. Noć dugih noževa bila je 30. lipnja 1934. kad mi je bilo tek 12 godina. Sjećam je se. SA je održavao kongres u Visiju, blizu Minhena. I svi su bili u krevetu kad su Hitler i SS krenuli. Vodstvo SA je sazvano i smaknuto tako brzo, tako okrutno, da mnogi nisu saznali zašto. Kažu da su neki još govorili Heil Hitler kad su umrli. Nakon što je uklonio SA, Himmler je pretvorio SS u elitni vojni red. Oni će upravljati koncentracionim logorima u kojima će biti smaknuti Židovi i ostali državni neprijatelji. No, Himmlerova vizija SS-a još nije dosegnuta. Planirao je pretvoriti SS u novu njemačku aristokraciju. Nove nadljude, navještene Hitlerovom religijom krvi. Himmlerov koncept SS-a nije bio ništa drugo nego stvaranje nove genetske elite za nacistički poredak u Europi. Na svakom koraku SS-ovci su podsjećani da nisu bili ništa drugo nego vojna elita, čije su vrijednosti, čvrstoće i vojničke sposobnosti bile u samoj srži njihovog postojanja. Još više, oni su zapravo na taj način osiguravali opstanak rase.
Himmler je rođen kao katolik, ali do trenutka kad je upoznao Hitlera, bio je potvrđeni okultist. Teško nam je retrospektivno shvatiti toga čovjeka, koji je sigurno vjerovao u Boga, i povezati ga s predvodnikom njemačkog stroja za ubijanje. No, te su dvije stvari zapravo bile povezane, jer je on htio iskorijeniti snage za koje je vjerovao da su pokvarile Njemačku i vratiti se njihovim čistokrvnim precima. Himmler je unio pregršt neobičnih utjecaja u svoje oblikovanje SS-a, uključujući hinduizam. Tijekom rata često je viđen kako putuje s primjerkom Bhagavad Gite, svete hinduističke knjige. Ona govori o velikoj bici na polju ispravnosti između sila dobra i zla. Hinduističko vjerovanje u reinkarnaciju i njihov kruti sustav kasta svidio se Himmleru. To je bio savršen model za nacističku ratničku elitu koja je trebala zavladati svijetom. Povjesničari sada misle da je Himmler bio uvjeren da je reinkarnacija kralja Heinricha, njemačkog vođa iz srednjega vijeka koji je zaustavio slavensku invaziju na Njemačku. Dok su se nacisti spremali za pohod na istočnu Europu, Himmler je vjerovao da je na putu ostvarenja svojega karmičkog usuda, da se njegov SS vratio u očevinu kako bi vodio sličan sveti rat. U noći 1. srpnja 1937. na tisućitu obljetnicu smrti kralja Heinricha, Himmler je upriličio sveti obred ponovne sahrane u katedrali u Quedlinburgu, prvotnoj lokaciji dvorca velikog kralja i njegove grobnice. Praćeni pogrebnom glazbom, Himmler i skupina visokih časnika SS-a s bakljama su predvodili povorku do kripte osvjetljene svijećama. Ondje je on predvodio molitvu i meditaciju. Kraljevi ostaci su stavljeni u novi grob, a Himmler je položio pregršt hrastovih grančica, simbol pradavnoga poganskoga podrijetla. Veličao je čovjeka za kojega je vjerovao da je živio njegov prošli život. Dok su pečatili sarkofag, zakleo se da će ispuniti kraljevu misiju osvajanja zemalja istočno od Njemačke. Himmler je oblikovao SS po uzoru na red iz 13. stoljeća. Teutonske viteze koji su ubijali i porobljavali narode osvojenih zemalja. Paralele s postupcima nacističke Njemačke ne mogu se poreći. Ravnatelj SS-a pokušao je ponovno uspostaviti feudalni sustav po kojemu su bili živjeli vitezovi. Kako su osvajana nova područja, svaki časnik SS-a je dobivao po feudalni posjed. Lokalno stanovništvo su ubili ili pretvorili u robove. Poput Teutonaca, Himmler je pretvorio niz drevnih dvoraca u škole za obuku SS-ovaca, vojne i religijske centre. Ondje su novaci inicirani u takozvane ratnike svećenike. U 1934. godine Himmler je izabrao Wevelsberg kao osobni dvorac. On je postao sveto središte unutarnjega kruga njegovih elitnih SS vitezova.
Himmler je izabrao Wevelsberg jer mu je okultni, to jest duhovni savjetnik, rekao da će to biti magijska utvrda njemačkog otpora velikoj istočnoj vojsci. Da će se ondje odigrati velika bitka i da će istočne horde biti odbijene. Himmler je imao velike planove za srednjovjekovni dvorac u Wevelsbergu. Ali to je iziskivalo silnu radnu snagu. Kako bi osigurao dovoljni pritok robovske snage, u blizini je podigao koncentracioni logor. Od 1939. do 1945. 4000 zatvorenika su radile na Himmlerovome dvorcu. Gotovo trećina ih je umrla za to vrijeme. Kad pogledate nacrte i opise i minijaturne modele koji su prikazivali kako bi Wevelsberg trebao biti pregrađen, doista izgleda poput svetoga grada u Rimu. Wevelsberg ima trokutasti oblik, s tri kutne kule. Oko toga osnovnoga oblika Himmler je namjeravao izgraditi veliku koloniju. Srušili bi i raščistili selo, te bi stvorili ogromni sustav povezanih prostora, pregrada, tornjeva i kružne zidine koje bi okruživale ogromno područje, nešto poput SS-ovog Vatikana. Veliki sjeverni toranj bio je u srži Himmlerovih planova da pretvori Wevelsberg u okultni centar. Na dnu tornja Himmler je izgradio kriptu. Povjesničari kažu da je to bio hram mrtvim vođama SS-a. Svođeni prostor je imao sablasnu akustiku. U sredini udubine trebala je gorjeti nekakva sveta vatra. Uz rubove kripte je bilo 12 postolja, na kojima su trebale stajati urne i čekati da se napune pepelom pokojnih generala. SS je uvijek morao imati 13 člano vodstvo. I tako je po smrti general SS-a bio obredno kremiran. Pepeo je stavljen u urnu, a njegovo je mjesto zauzeo novi general. Prema jednoj legendi, kralj Artur okupio je 12 najvrijednijih vitezova u velikoj dvorani. Himmler je u svojoj inačici napravio dvoranu vrhovnih vođa SS-a u prostoriji iznad kripte. Ovdje se sastajao s 12 najviših časnika SS-a. Veliko sunčevo kolo krasilo je pod. Taj zrakasti uzorak činili su simboli nordijskog alfabeta. Himmler je pokušao stvoriti presliku kapele Graala iz arturijanske legende. Graal, taj mistični kalež, navodno je sadržavao svetu krv. Himmler je u Graalu vidio predmet neizmjerne, ezoterične, odnosno okultne moći. I vjerovao je da će, ako se domogne toga predmeta, lako pobijediti u ratu. Za Himmlera je sveta krv Graala bila čista arijevska krv. Vjerovao je da ima magijska svojstva. Njegov najbliži savjetnik za mitologiju Graala bio je arheolog Otto Rahn. Jednako opsjednut legendom o Graalu, Rahn je vjerovao da se skriva u pećinama Južne Francuske. Himmlera je privuklo Rahnovo znanje o okultnome i dugogodišnja potraga za Graalom. Kad je postao član Himmlerova užega kruga u Wevelsbergu, Rahn je nastavio svoju potragu za Graalom, ali sada kao vitez nacističke stranke.
Himmler je osobno financirao Rahnove ekspedicije, od kojih su se neke odvijale u području oko Montségira u Južnoj Francuskoj. Ondje je stajala velika tvrđava Katara, heretične sekte optužene za štovanje Sotone, koju je zbrisala crkva u 13. stoljeću. Postojala je vrlo snažna predaja, i još uvijek postoji, da su Katari znali tajnu Grala i da su prije pada dvorca u Montségiru tri viteza reda Katara pobjegla preko zidina i sa sobom nešto ponijela. Nešto iznimno vrijedno. A predaja kasnije spominje da se radilo o Gralu ili o tajni Grala, te da su ga skrili u labirintu pećina. Rahnove ekspedicije odvijale su se i u Njemačkoj. Rahnovo pismo vrhovništvu SS-a govori da je vjerovao da je blizu ostvarenja svojega životnoga sna. Kako bi uspješno dovršio svoj rad, moram osobno pregledati to područje. Najprije moram posjetiti ruševine Wildenberga, njemačkoga dvorca Svetoga Grala. Ondje se trenutačno vrše iskapanja. Heil Hitler. No, Rahn nikad nije došao do glavne nagrade, samoga Svetoga Kaleža. 1939. godine Otto Rahn je zagonetno napustio SS. Mnogi vjeruju da je Himmler naredio ubojstvo Rahna kad je vidio da je propala njegova potraga za Gralom. Nakon dva mjeseca pronađen je mrtav u austrijskim Alpama. Uzrok smrti nikada nije razjašnjen. U stalnoj misiji dokazivanja nadmoći arijevske rase, Himmler je osnovao istraživački institut, organizaciju djedovskoga nasljeđa. Osim što je vršila medicinske pokuse na ljudima i provjeravala krvne odnose radi održavanja rasne čistoće, misija organizacije bila je obnavljanje i novo tumačenje okultne prakse, drevnih germanskih mitova i poganske religije. Ovaj nacistički film prikazuje jedan takav obred. Mlade djevojke plešu oko poganskoga nordijskoga simbola rata i božanskoga poretka. Kako bi nadzirao sva okultna znanja, Himmler je oduzeo knjižnice i artefakte svih okultnih društava koja ga nisu podržavala. Među njima su bila tajna društva poput masona, za koje su nacisti vjerovali da su okultna organizacija koju su stvorili Židovi u sklopu zavjere protiv Germana. Dok je Himmler ugnjetavao neke okultiste, promicao je karijeru drugih, na primjer Karla Marije Willigutta. Himmler je vjerovao da je Willigut bio ključ promicanja drevne poganske tradicije u suvremenoj Njemačkoj. Taj mistik je postao visoki časnik SS-a, jedan od Himmlerovih najcjenjenijih ulova. Kod Willigutta je zanimljivo da je doista možda bio vodeći okultist u najužemu krugu i u službi ravnatelja SS-a Heinricha Himmlera. Willigutt je vjerovao da je izravni potomak nordijskoga boga Tora. Preslike njegovih papira pronađene u Himmlerovu osobnom dosjeu otkrivaju da je Willigutt vjerovao da ima izvan osjetilne moći. Jedan spis naslova Devet Božjih zapovjedi potpisao je Willigutt, a inicijale je stavio Himmler. Napisan suvremenim njemačkim i runskim pismom, govori da je Willigutt vjerovao da koristi svoje moći kako bi otkrio drevne običaje i obrede njemačke poganske prošlosti.
Prema nordijskoj legendi, runsko pismo koje je koristio Viligut, čovječanstvo je dao Odin, vrhovni bog nordijske mitologije. To sveto pismo bilo je njegov dar čovječanstvu. Rune su vjerojatno izvedene iz kombinacije drevnih znakova koji su urezivani u kamen prije otkrića pisma. To pismo je imalo značenje, svako slovo je imalo značenje. Hagal štiti onoga tko je nosi od neprijatelja. Odal predstavlja vezu s klanom ili plemenom. Tir pobjedu i svjetski poredak. Sig sunce ili energiju osvajanja. Ti simboli su se pojavljivali u nordijskom svijetu, na primjer na vikinškim brodovima, ratnim kopljima i štitovima. Pismo drevnih svećenika i čarobnjaka. Za rune se vjeruje da su bile mistična oruđa predviđanja, bacanja čini i prizivanja magičnih duhova. Rune se baca otprilike kako se slaže tarot. Baci ih se i očitava pojedine kombinacije koje se stvore. Prati ih ugled nevjerojatno moćnoga magijskog sustava. Članovi njemačke vojničke elite SS-a učili su značenje runa. Fotografija koja je preživjela rat pokazuje časnika SS-a kako podučava razred SS-ovih novaka runama. Mnoge organizacije Trećega Rajha imale su vlastite rune. SS, možda najpoznatija, koristila je naravno dvostruku runu Sig. Ti su zagonetni oblici bili na epoletama i kacigama svih SS odora. Hitlerova mladež nosila je jednostruku runu Sig. Ti drevni mistični simboli pojavljivali su se svugdje. Bili su stalni podsjetnik Njemcima na njihovu pogansku prošlost. Nakon što je novak SS-a prošao obuku i prisegnuo, ako je bio časnik, dobio je SS-ov bodež nalik lovačkom nožu s crnom drškom, runom SS-a, svastikom i vijencem i njemačkim orlom. Znate, to je bilo cijenjeno vlasništvo. U bodežu je bilo ugravirano: moja čast je povjerenje. SS-ovci su dobivali bodeže tijekom svečane ceremonije. Svaki član SS-a je nosio SS-ov pečatnjak. Ali užemu krugu, eliti elite, Himmler je osobno dao prsten s mrtvačkom glavom. Bivši visoki časnik SS-a Wilhelm Hötl još uvijek se sjeća ceremonijalne prigode. U prsten je bilo ugravirano ime, na primjer na mojemu, dragomu Hötlu, Heinrich Himmler. To je bilo unutar prstena, oko mrtvačke glave. To je simboliziralo blisku vezu s SS-om i Himmlerom. U govoru SS-ovim časnicima u Dachau Himmler je rekao: nikad ne zaboravite, mi smo viteški red iz kojega nema izlaza, u koji se novači krvlju i u kojemu se ostaje tijelom i dušom. Posuđujući iz njemačke poganske prošlosti vlastitoga katoličkog odgoja, Himmler je upravljao SS-ovim obiteljskim obredima od samoga rođenja. Jedna od očuvanih fotografija danas je slikovit prikaz te vrste nacističkog hitlerovskog svetišta za krštenje novorođenčadi s SS-ovim oltarom na mjestu raspela, Hitlerovom slikom. Beba je ulazila u društvo germanskih ratnika preko takvog oltara. Germanic warriors through this kind of tableau.
Obred vjenčanja također je postao obred SS-a. Oponašajući drevna germanska plemena, SS-ovi časnici imali su ulogu poglavice klana koji je vodio vjenčanja. Himmler je sam vodio jednu takvu ceremoniju. Ovaj rijetki snimak pokazuje vjenčanje jednoga od njegovih SS-ovih časnika i Gretel, sestre Hitlerove ljubavnice Eve Braun. Razmijenili su prstene, ali i kruh i sol, drevne poganske simbole rodnosti i čistoće zemlje. Te obredne aktivnosti su se odvijale kako bi naglasile da su svaki SS-ovac i njegova mlada pripadali toj poganskoj zajednici. Nacistička godina je sadržavala blagdane preuzete iz drevnoga germanskog kalendara. Festival Svibanjskoga stupa, u početku prihvaćen kao slavlje plodnosti, pretvorio se u predstavu nacionalizma i vojne snage. Hitler je rekao: "I tako, ovoga dana, 1. svibnja, zemlja vrvi slavljem uskrsnuća njemačkog naroda iz vječne unutarnje bitke." People need festivals. Ljudima trebaju festivali kojima obilježavaju godinu, pa su pokušali zamijeniti kršćanske svečanosti poganskim svečanostima. Počeli su prisvajati ono što su pogani slavili. Ljetni solstici, zimski solstici, sve te svečanosti. I oblikovali su ih po vlastitoj slici. Nacisti su čak počeli obnavljati drevne poganske hramove poput Externsteina, koji je bio posvećen solarnom božanstvu. U Externsteinu, tijekom ljetnog solsticija, zraka svjetla sija kroz prozor na jednu točku na oltaru. Iako su Externstein smatrali svetim mjestom Germana, on ni po čemu nije jedinstven među drevnim hramovima koji su pratili kretanje sunca. Himmler je doduše bio uvjeren da je to dokaz nadmoćnog intelekta drevnih germanskih svećenika. U nacističkoj Njemačkoj svečanost ljetnog solsticija pretvorila se u fašistički obred. Tradicionalno su svečanosti ljetnog solsticija bili slavlje života i moći sunca. Dramatično uprizoreni i pažljivo koreografirani, sadržavali su i govore kojima se propovijedala samopožrtvovnost i junaštvo. Upravo o ovome obredu govor je održao ministar propagande Goebbels. U drevnim vremenima krijes je predstavljao opetovanje sjaja sunca. U nacističkoj Njemačkoj palio se u čast Führeru. U najvećemu su obradu postrojbe nosile baklje i oblikovale simboličke uzorke u noći. Krajem godine, duga noć zimskog solsticija odavala je čast poginulim Njemcima. Himmler je to objasnio u govoru u Dachau. Zimski solsticij nije samo svršetak godine, nego svečanost u kojoj mislimo na pretke i prošlost. Tada je pojedincu jasno da on ne predstavlja ništa. Da je atom koji bilo kada može biti uništen, ali je povezan u vječnoj liniji svojega roda i istinski ponizan. Vrhunac cjelokupnog obrednog kalendara bio je na skupu u Nürnbergu. Ondje je prisega stranke i naroda obnavljana godinu za godinom.
Deseci tisuća nacista u odori priključili su se vojsci. Tjedan dana duga svečanost organizirana je tako da uvuče ljude u spektakl čiste moći. Svaka religija ima obrede. I nacisti su imali obrede, masovne obrede. Što su ljudi imali od toga, od tih masovnih skupova? Kad trgovac ode iz usamljenosti svojega dućana i pridruži se kretanju mnoštva, osjeća se sjedinjenim i sretnim. On i svi ostali su jedno i on je sretan. Nije više usamljen. Bilo je divno pridružiti se svečanosti. Te odore, naelektriziranost prije nego što je sve počelo. Pjevalo se, a onda se odjednom pročulo da je došao Führer, da dolazi Führer. A onda smo ga ugledali kako se penje na pozornicu i svi su zavikali Heil, Heil. Kako je nacističko ludilo preplavilo Njemačku, Hitler je obznanio što očekuje od nacije. Stranka je izvor izabranih njemačkih političkih vođa. Njezina se doktrina neće mijenjati. Njezine će organizacije biti tvrde poput čelika. No njezin će ukupan oblik biti poput svetoga reda. Nacistička masovna okupljanja pažljivo su organizirana kako bi se stvorilo silovito emocionalno ozračje koje će probuditi religijski zanos. U središtu obreda bio je Hitler. Sve je bilo složeno tako da Hitler izgleda kao božanstvo. Kao Mesija. Kad je zadobio bezrezervnu podršku njemačkoga naroda, Hitler je bio spreman za osvajanje svijeta. Od početka rata 1939. zemlja za zemljom je padala u ruke nacista. Međutim, do zime 1942. sreća se preokrenula i nacisti su počeli osjećati ono što su mislili da je nemoguće. Poraz. Kako su nacistički vojni napori bili sve više očajnički, pojačano su se oslanjali na okultne znanosti. Od istraživanja i obreda do temelja za donošenje vojnih odluka. Neki članovi zapovjedništva njemačke ratne mornarice bili su uvjereni da saveznici već koriste mistične snage u vođenju rata protiv Njemačke. Vjerovali su da su Britanci uspješno pronalazili i uništavali njemačke podmornice okultnim sredstvima, te da je najbolji način za borbu protiv toga bilo također korištenje okultnog kao oružja.
To je navelo Himmlera da uspostavi super tajni institut posvećen drevnoj okultnoj tehnici viskarenja. Nad kartama Sjevernog Atlantika vidovnjaci su njihali predmet koji visi o niti i nastojali locirati savezničke konvoje. Njemačke podmornice slane su na zadatke u skladu s tim rezultatima. U ovomu Himmlerovu pismu od 12. siječnja 1943. on govori o velikom napretku na polju istraživanja i vježbanja viskarenja tijekom protekle godine. I dalje su najčešće okultne tehnike među nacistima bile astrologija i proricanje, no prilazili su im na dva potpuno različita načina. Rudolf Hess i Heinrich Himmler iskreno su vjerovali u okultno i na taj su način donosili političke odluke. No Josef Goebbels, ministar propagande, koristio je okultno isključivo u propagandne svrhe, kako bi manipulirao ljudima i rušio moral saveznika. Goebbels je ubrzo saznao za veliki izvor mističnog znanja, Nostradamusova proročanstva. Jedan od najslavnijih vidovnjaka svih vremena, Nostradamus je dovršio svoje veliko proročansko djelo 1555. U knjizi se nalaze neizravna predviđanja krize u Britaniji i Poljskoj 1939. kad je nacistička njemačka vojska ušla u Poljsku. Gotovo 400 godina nakon što je Nostradamus napisao knjigu. Za Goebbelsa je Nostradamus bio savršeno oruđe propagande, čije je djelo moglo biti protumačeno tako da predviđa veliku pobjedu u budućnosti Njemačke. Nostradamusova proročanstva su napisana u pjesmama s četiri stiha zvanima katrenima i tako su sažeta i ezoterična da ih se može protumačiti na mnogo različitih načina. Kako bi razumio francuskoga proroka, Goebbels je pozvao priznatog astrologa i stručnjaka za Nostradamusa, Karla Ernsta Krafta. Jedan katren za koji se Goebbels uhvatio naizgled je govorio izravno o Hitleru i ubrzo je postao dio mistike nacističkoga vođe. Postoji jako poznati katren koji sadrži riječ hister i svi su šuškali da se radi o Hitleru. U Goebbelsovu dnevniku vidi se njegova radost kad je Bernd, član njegova osoblja, počeo stvarati plan za korištenje proročanstva. 19. svibnja 1942. Bernd je predočio plan okultističke propagande koju bismo mogli provesti. To je napredak. Amerikanci i Englezi lako nasjedaju na tu vrstu propagande. Zato pozivamo sve glavne svjedoke okultnoga proročanstva. Nostradamus će još jednom morati pristati na citiranje. Stvaranje lažnih proročanstava i ispraznoga misticizma kako bi se utjecalo na neprijatelja postalo je poznato pod imenom crna propaganda. Da. Napravili su letke s Nostradamusovim proročanstvima i bacili ih diljem Francuske, a pisalo je da će Francuska biti uništena ako ne kapitulira. Britanski obavještajci otkrili su obmanu i prepoznavši propagandni potencijal, počeli voditi vlastitu Nostradamusovsku kampanju. Britanci su zagrizli za to. Napravili su knjigu s 50 lažnih Nostradamusovih proročanstava koja su predviđala britansku ratnu pobjedu. Kao što su nacisti preplavili Francusku lažnim Nostradamusovim proročanstvima, tako su saveznici prokrijumčarili vlastitu crnu propagandu u Njemačkoj. Kampanja crne propagande u Engleskoj ubrzo je dobila novo poglavlje dolaskom mađarskog židova, emigranta i astrologa Luisa de Vola.
U suradnji s britanskim obavještajcima, De Wall je počeo raditi s profesionalnim krivotvoriteljem Elikom Howom. Elik je bio vrsni krivotvoritelj. Znate, za isprave, časopise, Nostradamusove katrene. Howe i De Wall odlučili su napraviti lažno izdanje vodećega njemačkoga časopisa za astrologiju Zenita. Napravili su dva izdanja, 1943. U njima su bila predviđanja koja su trebali uzdrmati njemačko samopouzdanje. Govorila su, na primjer, pazite na 30. lipnja. To je obljetnica Noći dugih noževa. Svrha tih predviđanja bila je usaditi u njemačke umove činjenicu da bi SS mogao biti nevjeran Hitleru. Howeov majstorski udarac bilo je takozvano posebno izdanje Der Zenita s datumom travnja 1943. Lukavo je čekao srpanj da izda travanjsko izdanje, te je tako mogao naizgled predvidjeti ono za što je znao da će se dogoditi. Howe i njegovi suradnici pratili su potapanja njemačkih podmornica, bilježili datume, a onda, pišući travanjsko izdanje, umetali te datume u predviđanja. Britanska obavještajna služba vjerovala je da, ako ta predviđanja vide posade njemačkih podmornica, može doći do pada morala, pa čak i pobune. Britanska kopija Der Zenita ipak je imala jednu očitu pogrešku. Krivo su naslovili časopis. Der Zenit umjesto pravoga naslova Zenit. Astrologija i špioniranje ubrzo su se opet srele u, po mnogima, najbizarnijem slučaju Drugog svjetskog rata. Letu Rudolfa Hessa, zamjenika Führera i jednoga od Hitlerovih najbližih prijatelja i savjetnika, koji je sam odletio u Škotsku. Hess se odlučio za let zbog ideje da bi Britanci, nordijska rasa, mogli zagristi za Arijevsku bitku, te bi ih se moglo nagovoriti da se priklone Njemcima ako Churchill bude svrgnut. Jedan od Hessovih mentora, Karl Haushofer, podržao je tu ideju ispričavši Hessu jedan svoj san. U njemu je Hess hodao jednim škotskim dvorcem, u kojemu su na zidovima visjele tapiserije koje su nagovještale mir među Njemačkom i Velikom Britanijom. Osim predviđanja, i astrologija je imala ulogu u Hessovoj odluci da leti. Rudolf Hess je uz Himmlera vjerojatno bio nacist, jedan od vodećih nacista, koji su se najviše zanimali za astrologiju. Potpuno ju je prihvatio. Astrolog i bliski prijatelj Ernst Schulte Strathaus pogledao je horoskop za zamjenika Führera, koji je pokazao znakovit razmještaj planeta. 10. svibnja 1941. vladao je posebno utjecajan astronomski razmještaj. Šest planeta se našlo u biku, a puni mjesec je bio točno na suprotnoj strani zodijaka u Škorpionu. Prema astrološkoj tradiciji, takvo poklapanje označava velik zaokret u globalnim tokovima. Zato je bilo logično pretpostaviti da 10. 5. 1941. može biti prekretnica u ratu. Uvijek su postojale sumnje u to da je Hess odletio zahvaljujući astrološkim savjetima. Međutim, nedavno otkriveni tekstovi koje je napisao Hess u zatvoru u Engleskoj sadrže njegovo pismo majci. U njemu je moli da ovjeri dva spisa, bilješku o snu Karla Haushofera i horoskop koji je gledao Schulte Strathaus. Prije nego što je poletio, neki misle da se Hess posavjetovao s Führerom. 6 dana prije nego što je moj otac poletio, razgovor Hitlera i mojega oca trajao je 4 sata.
Nitko ne zna o čemu su razgovarali. Zna se da su nakon ta 4 sata moj otac i Hitler izašli, Hitler je obujmio mojega oca i rekao: "Hess, uvijek si bio i još uvijek si tvrdoglav momak." To je bio jako prijateljski oproštaj. O čemu god su Hitler i Hess razgovarali u 17.45, 10.5.1941, Hess je ušao u lovac Messerschmitt i odletio u Škotsku. Htio se naći s vojvodom od Hamiltona, kojega je upoznao preko Karla Haushofera. Hess se nadao da će pomoću vojvode zaobići Churchilla i dogovoriti se o miru izravno s engleskim kraljem. Budući da je napisao nekoliko pisama vojvodi prije polaska, Hess je očekivao topao doček. Ali pisma koja je poslao mojemu ocu od Hamiltona presrela je naravno obavještajna služba. Umjesto dobrodošlice, kad je Hess ušao u britanski zračni prostor, pogođen je i morao je iskočiti. Ozlijedio se iskačući iz aviona i sigurno se ozlijedio pri doskoku. Htio je da ga zarobe jer je mislio da će ga odmah odvesti do mojega oca, da je dovoljno samo da kaže da ga želi vidjeti. Hessa je pronašla škotska obitelj, koja se ovdje vidi na farmi gdje se avion srušio. Hess je tvrdio da ima važnu poruku za vojvodu Hamiltona, ali najprije nisu vjerovali da je čovjek koji im se padobranom spustio u dvorište zamjenik Führera Trećeg Rajha. Mojemu ocu su rekli da je sletio njemački pilot i da želi vidjeti vojvodu od Hamiltona. Moj otac je otišao vidjeti zatvorenika koji se predstavio kao Hess. Bilo je prilično zabavno kad je moj otac otišao do Churchilla, jer je, kad su ga uveli, vidio čovjeka koji se htio opustiti i pogledati film braće Marx te večeri. Churchill nije baš vjerovao toj priči. Mislim da je rekao: "Hoćete reći da nam je zamjenik Führera pao u ruke?" Kad je moj otac rekao: "Mislim da je tako," on je rekao: "Hess, ili ne, ja gledam film braće Marx." Churchillova čudna reakcija na Hessov let nikad nije razjašnjena. Mnogo podataka o događajima iz svibnja 1941. i dalje su tajna britanskih ratnih dosjea. Führerova reakcija jednako je zbunjujuća. Hitlerova reakcija na Hessov let jedna je od njegovih najvećih glumačkih izvedaba. Glumio je strahovit šok, iznenađenje, užas i slično. Kad se činilo da je Hessova misija propala, propaganda je naravno govorila da je Hess bio usamljeni luđak. Učinio je to na svoju ruku i bio je malo, znate, nije bio baš sav. Hitler je za cijeli Hessov slučaj okrivio savjete Hessovih astrologa. Nacističko ministarstvo propagande donijelo je uredbu zvanu Akcija Hess, kojom je zabranjena javna primjena okultnih znanosti, tako i astrologije. Učinak je bio daljnje smanjivanje aktivnosti astrologa koji su na kraju svi pogođeni akcijom Hess, mjesec dana nakon Hessova leta. Uhitili su sve istaknute astrologe za koje su znali i odveli ih na ispitivanje. Karl Kraft, čovjek koji je priskrbio Goebbelsu moćna nova tumačenja Nostradamusa i izrazito točna astrološka predviđanja, podnio je najtežu kaznu, prema iskazu bivšega kolege. Edward Kalik bio je politički zatvorenik koji se sprijateljio s Kraftom dok su zajedno bili u konclogoru. Rekao je: "Edwarde, ti ćeš preživjeti, ali mene će ubiti jer znam previše tajni."
He went to Buchenwald. Otišao je u Buchenwald i rekao: "Ovdje će me ubiti." And he was. Ondje su ga ubili. Und war dort ermordet. Astrolozi koji su uhićeni tijekom akcije Hess imali su različit tretman u skladu s koristi Reichu. Oni koji su već radili za Himmlera odmah su pušteni i mogli su nastaviti s radom. Za to vrijeme je Himmler došao u vezu s jednim od vodećih njemačkih astrologa, Wilhelmom Wolfom. Budući da je uhićen kao i ostali astrolozi, Wolf je običavao tumačiti horoskope svojim čuvarima. Wolf je onda počeo tumačiti horoskope generala Schellenberga, koji je bio ravnatelj protuobavještajne službe pod Himmlerovim vodstvom. Walter Schellenberg bio je glava političke tajne službe koja je bila dio SS-a. Bio mi je šef i prijatelj. Schellenberg nije vjerovao u astrologiju, ali ju je dobro koristio. Kad je Schellenberg htio razgovarati o nečemu s Himmlerom, rekao bi mu da je to predvidio astrolog. U 1943. astrolog je predvidio da će Hitler preživjeti veliku opasnost 27.1944. Oboljeti u studenome 1944. i zagonetno umrijeti prije 7. svibnja 1945. Na temelju tih predviđanja, Wolf je postao Himmlerov osobni astrolog i jedan od ljudi od najvećega povjerenja. Sva ova predviđanja pokazala su se točnima. U posljeratnom ispitivanju od strane saveznika, Schellenberg je priznao da je koristio Wolfa za vlastiti napredak. Vjerovao je da će Wolfov utjecaj biti velik na Himmlera. Dok sam još bio u zatvoru sa Schellenbergom tijekom suđenja u Nürnbergu, razgovarali smo o tome i Schellenberg je bio jako ponosan na to što je pomoću Wolfa mogao utjecati na Himmlera. Prema iskazu Schellenberga u posljednjim danima rata, Himmler je postao opsjednut astrologijom prevrata, kad su zvijezde govorile da bi mogao uspjeti zbaciti Führera. Krajem travnja 1945. sovjetske snage okruživale su Berlin i ulazile u berlinska predgrađa i rat je bio gotovo izgubljen. Himmler se sjetio razgovora koji je bio vodio s Wolfom, kad mu je Wolf rekao da mu se čini da će nesreća zadesiti Njemačku do 1945. Čitajući Hitlerov horoskop, Wolf je vidio da tranziti planeta navještaju pad. Wolf i Schellenberg nastavili su poticati Himmlera da zbaci Hitlera i ustoliči sebe kao vođu Reicha u padu. Schellenberg i Himmler ulagivali su se saveznicima. Zanimljivo, u zadnjim danima rata održao se sastanak Himmlera i predstavnika Svjetskog židovskog kongresa, na kojemu je bio Wolf kao Himmlerov astrolog. Himmler se naizgled složio da neće biti daljnjega istrebljivanja Židova. Usprkos Hitlerovoj naredbi da se nastavi s istrebljivanjem do kraja, Wolf je utjecao na Himmlera da odluči da se privremeno prestane s ubijanjem. Oduzevši to, činilo se da je Himmler spreman za prevrat. Ali ipak su ga strah i odanost Führeru spriječili da preuzme vlast. Himmler se nastavio nadati da će neka mistična, sudbonosna sila spriječiti očito neizbježni poraz. Himmlera su jako zanimale povijesne paralele između sredine 40. godina i ranijih povijesnih vremena. Himmler je proučavao prethodni veliki rat Njemačke i Rusije, sedmogodišnji rat između Fridriha Velikoga iz Prusije i Rusa.
Kažu da se sreća preokrenula kad je umrla ruska carica Elizabeta. U travnju 1945. umro je predsjednik Roosevelt. Himmler je to protumačio kao znak da se povijest ponavlja i da će Njemačka biti spašena. Nakon dva tjedna, Goebbels se s čitavom obitelji spustio u Führerov osobni bunker, zajedno s Adolfom Hitlerom. 30. travnja, Adolf Hitler i njegova žena Eva Braun počinili su samoubojstvo. Goebbels je otrovao svoje šestero djece, a onda je ustrijelio svoju ženu i sebe. Odjeven kao običan njemački vojnik, Heinrich Himmler umalo je uspio pobjeći. Uhitili su ga Britanci, ali je tijekom fizičkog ispitivanja zagrizao kapsulu cijanida koju je imao u ustima. U 23 sata i 4 minute 23. svibnja zamjenik Führera koji je dozvao okultne snage u službu Arijevske slave umro je. U studenomu 1945. nekoliko nacista na visokim položajima izvedeno je pred Saveznički sud u Nürnbergu. Rudolf Hess je osuđen na doživotni zatvor. U njemu je umro u 93. godini. Okultist Alfred Rosenberg proglašen je krivim za zločine protiv čovječnosti i obješen je u listopadu 1946. Treći Rajh, koji je trebao trajati tisućljećima, propao je za 12 godina. Gotovo 50 milijuna ljudi je umrlo. Ironično, među njima je bio prvi naraštaj Hitlerove takozvane vrhovne rase, koja je trebala začeti iduće naraštaje arijevskih nadljudi. Kroz cijelu povijest, mitologija je imala snažan utjecaj na ljudski um. Sve kulture su pokretali mitovi. Međutim, u nacističkoj Njemačkoj povezivanje političkih ciljeva s izopačenom mitologijom dovelo je do najvećeg zla u povijesti.